to je to. To je taj osjećaj jednostavno da, da sam sebi možeš odrediti što je kako i da ti nitko ne može reći moraš raditi tu, mora biti ovo ovako, da te niko ne pita gdje si, što si. Pozdrav ljudi, ja sam Tomislav Pancirov i danas ću vam ispričati kako sam uz pomoć svoje digitalne karijere uspio biti neovisan u poslu, raditi od kud god želim i na kraju dana biti sretan. Moja ljubav prema digitalnim medijima je započela još na fakultetu. Radio sam u studentskoj organizaciji ISEC i imao prilike na dosta projekata vidjeti koliko digital može zapravo pomoći u povezivanju ljudi. Nakon toga sam počeo raditi u svojoj prvoj digitalnoj agenciji. U toj digitalnoj agenciji sam naučio puno toga, imao puno velikih klijenata. Ono što je meni bio problem generalno je to što sam od uvijek htio biti sretan u poslu. Kažem problem zato što biti sretan u poslu nije nešto što se danas podrazumijeva. Zapravo, većina milenijalsa traži upravo to. Želi biti sretan. Traže neku svrhu u poslu i traže neki viši smisao zašto rade to što rade. Više nije dovoljno jednostavno dobiti posao i samo raditi od 9 do 5. Pronašao sam jednu definiciju sreće, koja kaže da je sreća mentalno ili emocionalno stanje dobrobiti koja se može definirati između ostalog pozitivnim ili ugodnim emocijama koje se kreću od zadovoljstva do intenzivne radosti. Kada razmišljate o tome, upravo ta radost je nešto što nas gura da idemo dalje. I to je nešto što često izgubimo u cijelom tom procesu. Odrastamo na neki način. Ono što je bitno tu znati je da možete i po meni morate održavati tu razinu radosti i kao što sam prije rekao, vi ste jedini koji ste odgovorni za tu svoju radost. Odgovornost je jedan od glavnih principa koje sam počeo primjenjivati i na poslu i u svom životu. Dakle, ukoliko sam ja nezadovoljan na svom poslu, ja sam odgovoran za to. Nije odgovoran moj šef, nije odgovoran moj klijent i nisu odgovorni moji suradnici. Ja sam taj koji mora nešto promijeniti da bi dobio nešto drugačije. I tako sam dosta razmišljao zapravo s čim se ja mogu baviti. Što je to što ja u cijelom tom hype-u startup svijeta trebam napraviti da bi ostvario nešto što mene zadovoljava. I jednostavno sam mislio o tome da moram smisliti neku cool aplikaciju koju će koristiti ne znam koliko ljudi, da moram napraviti neku ogromnu firmu, a istovremeno to nisam htio. Znači uopće to nisam htio jer cijeli taj hype startup svijeta me je plašio. Nije mi se sviđao, zato što u tom startup svijetu ljudi rade danas i puno toga ulažu danas da bi sutra imali neke benefite. Ja sam htio imati benefite odmah. Znači, htio sam instantno vidjeti zašto ja radim to što radim, ali tu ne pričam u novčanom smislu. Pričam u smislu balansa. I kako sam sve više istraživao, došao sam do toga da ja zapravo želim imati nešto što se zove lifestyle kompanija. Lifestyle poslovanje je tip poslovanja u kojem znamo kakav životni stil želimo imati i vodimo posao koji nam to omogućava. Naravno, to ne znači da ovaj poslovni dio zanemarujemo, da nam poslovni dio nije bitan. Jako je bitan, volimo ga raditi, želimo ga raditi, ali istovremeno je bitno to da uvijek razmišljamo o tome kako će posao utjecati na naš životni stil. Odnosno, što se moramo žrtvovati da bi napravili taj posao ili ako već žrtvujemo, koliko to dugo treba trajati. I u tom trenutku, kada sam shvatio da je to to, da trebam biti samostalan i da na taj način sam shvatio da mogu raditi isti onaj set usluga koji sam radio do sada u digitalnim agencijama i korporacijama, samo to ponuditi tržištu kao nezavisni profesionalac. I kada sam to odlučio, prva stvar koju sam napravio, sam pokrenuo blog. Znači, blog je bio neki uvod u cijelu priču, gdje sam zapravo počeo stvarati sadržaj koji ima besplatnu dodatnu vrijednost za čitatelja, koji mi je onda omogućio da vijest o tome što radim proširim dalje. Na zadnji radni dan me kontaktirala agencija MediaWow, koja je i moj trenutno najveći klijent, gdje smo u principu počeli pričati o suradnji
i počeli smo pričati o tome na koji način možemo raditi. Ono što je meni bilo jasno od prvog dana je da ja više ne želim raditi na klasičan način. A što ja to zapravo radim? Ja se bavim konzultingom i kreativnim konceptima u digitalnim komunikacijama. Što to točno znači? Klijent dođe kod mene i kaže da želi sebe ili neki svoj proizvod ili uslugu pozicionirati na digitalnim kanalima. Ono što prvo napravimo, napravimo neku analizu, napravimo digitalnu komunikacijsku strategiju, iz koje nam je onda jasno na koji način trebamo pozicionirati tog klijenta, odnosno kako ćemo doći do tog njegovog targeta i kako ćemo mjeriti sve ono što želimo postići kod tog klijenta. Nakon toga postavljamo kreativni koncept. Znači, na koji način treba klijent komunicirati, kakve su poruke, koje kanale treba koristiti i kako se to skupa treba izgledati krajnjem potrošaču s kojim komunicira. Naravno, tu biramo influencere. Biramo ljude koji će svojim zajednicama na najbolji način predstaviti poruku našeg klijenta i tu nam je jako bitno da ta poruka bude iskrena. Znači, da ima osjećaj onako prati tog influencera, da je ta poruka stvarno nešto što bi taj influencer inače koristio. Znači, da mu nije nametnuto i da nije nešto plaćeno što je samo tek tako stavio na svoj kanal. Kada smo sve to smislili i povezali online i offline, dolazimo do same provedbe. Znači, do operativnog dijela gdje zajedno s klijentom određujemo na koji ćemo način svaki dio kampanje provesti i nakon toga mjeriti rezultate. Ono što mi je bilo bitno kod suradnje s Medijavalom je da zadržim tu svoju neovisnost. Znači, bilo mi je bitno da ne moram dolaziti u ured svaki dan, sjediti tamo od 9 do 5 i bilo mi je bitno da mogu ja biti taj koji će sa kreativne strane odrađivati na koji će način se voditi pojedini proces za klijenta. I koliko god u početku nisam bio siguran da li će oni razumjeti te sve moje potrebe, kasnije sam se u radu stvarno uvjerio da to super funkcionira. Najveći problem danas je što je na tržištu rada veća potražnja za digitalcima nego što je ponuda. Mene konstantno ljudi traže preporuke za nekog digitalca, bilo za juniora, bilo za seniora, ali istovremeno poslodavci nisu spremni otići korak dalje, imati razumijevanje za to kako ljudi žele raditi. Fleksibilnost ne znači da ljudima omogućite da dođu između 8 i 10 na posao i da moraju 8 sati sjediti u uredu. Fleksibilnost znači da ljudima omogućite da odrade posao na način na koji oni to žele, ali da vam na kraju dana isporuče rezultat i da su odgovorni za to. Moja lokacijska neovisnost, odnosno mogućnost da radim od kud god želim, mi omogućava puno veću produktivnost. Mi, digitalni nomadi, kako nas netokracija naziva, jednostavno u svakom trenutku možemo odraditi posao koji od nas tražite. Dostupni smo, isporučit ćemo vam ono što želite i to će biti napravljeno na najbolji mogući način. Ali za to mi ne trebamo sjediti u uredu. Stvarno sam imao taj neki lijepi početak, i do sada u poslu kao poduzetnik nisam osjetio ništa loše. Znači, naravno da imam dana kad nisam najsretniji, kad imam puno toga za odraditi, kad se puno toga nagomila, ali opet, na kraju dana, ja sam taj koji određuje kako se to radi, određujem što radim, određujem jesam li sretan. I to je ono što mi niko ne može oduzeti. Taj osjećaj zadovoljstva, da mogu sam odlučivati o svojoj sudbini i istovremeno živjeti od toga, biti mobilan je nešto predivno. I to je nešto što ne bi mijenjao ni za što. I mislim da sam nakon ovog iskustva ja praktički ne zapošljiv na klasičan način. Znači, na taj način da dolazim svakodnevno u ured, pa čak i na neko skraćeno radno vrijeme. Ono što trebate imati na umu, ukoliko želite biti poduzetnici, želite pokrenuti svoj posao, je da to morate osjetiti u sebi. Znači, to ne može biti nešto što radite zbog toga što je to trenutno popularno, zbog toga što vas neko nagovara na to. Dosta ljudi me nagovaralo na pokretanje mog posla puno godina prije. I danas me znaju pitati zapravo da li mi je žao što nisam ranije pokrenuo svoj posao. Ali nije mi žao. Zato što sva ta iskustva koja skupite kroz prethodne poslove vam daju puno veću osnovu kada sami pokrenete svoj posao. Ako ste na to naravno spremni. Isto tako, bitno je zadržavati veliku, veliku razinu odgovornosti. Kada ste zaposleni kod nekoga, bez obzira koliko imate odgovornu ulogu, uvijek imate neku manju odgovornost nego sam vlasnik.
kada ste vlasnik, kada je to vaš vlastiti posao, jako je bitno da kontrolirate cijeli proces, da znate što se događa u računovodstvu, da znate kada što trebate predati, da znate kada klijentu morate neki posao isporučiti. I to je nešto što vam jednostavno stalno se vrti u glavi. Ali ukoliko ste zadovoljni s onim što radite i sigurni ste u to da želite voditi taj svoj posao, to je okej. To vam jednostavno pređe u naviku i nije vam to nikakav problem. Tako da do sada stvarno nisam imao nikakvih situacija u kojima sam se pomislio ajme da ja bar sad radim za nekoga da se mogu opustiti, da ne moram razmišljati na ovaj način kako mora neki poduzetnik razmišljati. Često sam se zezao sa svojim prijateljima da svake 2 godine mijenjam posao. To je bio neki period počnem raditi negdje i sve super, jako sam zadovoljan s tim, nakon nekog vremena dođe period gdje mi je onako ok, nisam prezadovoljan i onda bi došao period gdje bi opet tražio neki novi posao. Ja ne znam što će se dogoditi nakon što budem 2 godine radio sam za sebe. Može će se dogoditi da će mi sve dosaditi, da ću otići, da ću jednostavno pokrenuti nešto novo, ne znam. Ali trenutno, evo stvarno, to je to. To je taj osjećaj jednostavno da sam sebi možeš odrediti što i kako i da ti nitko ne može reći moraš raditi tu, mora biti ovo ovako, da te niko ne pita gdje si, što si. Naravno, vi možete uvijek imati klijenta koji je zahtjevan i možete jednostavno reći na kraju dana klijentu, gle, to je sve super, ali ja ne želim raditi na taj način. Ja odbijam raditi na taj način, žao mi jednostavno nismo, ovo među nama ne funkcionira, nije do tebe, do mene i krenuti dalje. I uložiti tu svoju energiju koju imate u stvaranje nečeg boljeg, u neki novi projekt koji će vam možda pružiti još veće financijske rezultate. Još što sam prije rekao je da milenijalci tražite u sljedeću poslu. Mislim da danas sve više ljudi tražite u sljedeću poslu i da to nije nešto što je generacijski razdvojeno. Tako da vjerujem da ćemo imati sve veći porast nezavisnih profesionalaca i ljudi koji će zapravo sami krojiti svoju sreću i pružiti najbolje moguće rezultate klijentu. Ono što je bitno kod pokretanja vlastitog posla je da imate tu neku strast u sebi. Da znate zašto to radite i da znate na koji ćete način to raditi. U lansiranje vlastitog posla treba uložiti dosta pripreme, dosta istraživanja, dosta učenja. Za to je potrebno dosta iskustva. Tako da nemojte pokretanje svog posla shvaćati ovako. Ima razno raznih motivacijskih govornika na Instagramu koji samo pokazuju životni stil kakav bi možda svi željeli živjeti i na što će svi smatrati da je tako jednostavno sutra krenuti u posao i jednom ćete biti osoba koja će svakodnevno se zabavljati, a novci će samo dolaziti. Posao će ići samo od sebe. To tako ne ide. Ali nije potrebno da tako ide. Ono što je bitno da volite posao koji radite. Ako volite posao koji radite, radite ga na najbolji način i tu ćete uspjeti pronaći sreću u tom poslu. Da mogu sam sebi dati savjet prije pokretanja posla, ono što bi si rekao vjerojatno bilo bi da jednostavno krenem. Znači, nema tu neke velike mudrosti. Treba jednostavno krenuti, vidjeti kako će se stvari odvijati i nositi se s tim. Biti će pogrešaka, ja sam sigurno nekim stvarima pogriješio, ali iz toga puno naučimo. Ako vam se ovaj video svidio, podijelite ga s nekim ko razmišlja o pokretanju svog posla. Komentirajte dolje ukoliko vas zanima nešto o tome, lajkajte i subscribe-ajte se na moj kanal. Više o tome možete čitati na mom blogu, link ću vam staviti dolje u opisu.